Gradska toplana opskrbljuje građane grada Karlovca preko pola stoljeća toplinskom energijom. Ta desetljeća korištenja su ostavili negativne posljedice. Bilo je nužno da krenemo u projekt rekonstrukcije vrelovodne mreže. Uz rekonstrukciju smo nastojali uvesti i neke inovativne stvari u naš operativni sustav. S obzirom da Data Engineering već više od 20 godina razvija nadzorno upravljačke sustave i sustave energetske učinkovitosti, prihvatili smo izazov. Kako bismo u ovom kompleksnom zadatku osigurali klijentu pouzdanost sustava, kvalitetu usluge, oslonili smo se na provjerenog partnera tvrtku Schneider Electric. Implementira se provjerena rješenja kao što je EcoStruxure District Energy sa AI modulom za predviđanje opterećenja, geoskadom, M171 PLC-ovima, senzorima tlaka i ostalom opremom niskog napona. Sad smo već došli tu do kraja, sad idemo dovršiti tako. Zahvaljujući uspješnoj integraciji naprednih rješenja može se očekivati smanjenje operativnih troškova i troškova održavanja. Također, pretpostavka je da će implementacija EcoStruxure District Energy sustava rezultirati i povećanjem operativne učinkovitosti i zadovoljstva klijenta. Zahvaljujući prediktivnoj analitici i boljem upravljanju mrežom, toplana može predvidjeti i riješiti probleme prije nego što se oni preslikaju na mrežu. Jedna od važnih koristi primjenjenog sustava je smanjenje emisija CO2. Smanjenje emisija pomaže u očuvanju okoliša, stvara održivu budućnost za sve stanovnike grada Karlovca. U suradnji timom stručnjaka iz Schneider Electrica kreirali smo rješenje koje je tehnički sofisticirano, energetski učinkovito i ekološki održivo.